U današnjem videu s vama ću podijeliti određene tehnike i saznanja kojima već danas možete smanjiti i tjeskobnost i strahove i riješiti se mnoštva briga koje vas svakodnevno sputavaju. Stoga krenimo. Nikša ovdje sa portala Proizvodnja pristanka. Ako ste prvi put ovdje, pretplatite se na naš kanal i pogledajte linkove u opisu videa. A sad se zapitajmo što je to briga i zašto smo uopće zabrinuti. Zabrinuti smo jer vrlo često razmišljamo puno o prošlosti ili razmišljamo previše o budućnosti. Ali kad smo tu gdje jesmo, u ovom trenutku, onda tu nikad nema mjesta za brigu. Jer naši umovi su fascinantni strojevi koji kad nešto zamišljaju mogu to zamisliti toliko dobro da mi iste imamo fizičke i emocionalne reakcije kao da nam se to i stvarno događa. I to samo po sebi ne bi bilo toliko loše da u isto vrijeme nismo jako loši u predviđanju budućih događaja. Koliko će nas nešto razočarati ili razveseliti, koliko ćemo vremena trebati da nešto napravimo i koliko će nam nešto dobro, loše, lako ili teško biti za odraditi. Jer u stvarnosti na kraju ispadne da mnoge stvari nisu ni toliko loše, ni toliko dobre kao što smo mi zamišljali da će biti. Ponajviše one stvari koje su negativne i neočekivane, jer sam siguran da su mnogi od nas maheri kad treba zamisliti najgori crni scenarij u sekundi čim nešto krene po krivu. Ali dobra vijest je sljedeća. Istraživanja su pokazala da u 85% slučajeva naše brige i strahovi se ne ostvaruju. A oni 15% slučajeva i kad se ostvare, posljedice nisu ni približno toliko loše kao što smo mi zamišljali da će biti. Ili jednostavnije rečeno, 9 od 10 puta vaši strahovi i brige se neće ostvariti. A onaj jedan put i kad se ostvare, to će biti samo mali djelić onoga što ste vi zamislili da će biti. Tako da te sve brige i strahovi više i nisu toliko strašni. Meni osobno kad sam prvi put čuo ovu informaciju mi je jako pomogla jer sam se prestao brinuti oko mnoštva stvari koje me prije sputavalo jer sam sam sebi rekao ok, 10% pa to nije strašno, mogu živjeti s time da kad nešto radim da imam 10% šanse da se nešto loše dogodi. Jer na kraju vam se u životu sve svodi na jednu stvar. Kako gledate na svijet? Što vas više motivira? Da li ste motivirani time da kad nešto novo krenete radi i iziđete iz svoje zone komfora i riskirate, očekivate da se nešto dobro može dogoditi ili vama upravlja strah? A strah je najčešće uvijek potenciran na entu, potpuno neutemeljen i iracionalan. Ali bez obzira na to što vi birali u životu da vas motivira, bila to strah ili nada, trebate znati vrlo bitnu jednu stvar. A to je da su mi ljudi jako prilagodljiva bića i da nam svaka nova situacija ubrzo postane novo normalno. Tako da kad sljedeći put vam se dogodi nešto neočekivano, neželjeno ili negativno, umjesto da reagirate kao što inače reagirate ljutnjom, bijesom, panikom, frustracijom i derete se joj zašto se meni uvijek ovo događa, zašto ja, možete početi drukčije gledati na tu stvar i na primjer reći sam sebi u redu, ovo nije ono što sam ja želio ili očekivao, ali i to je u redu i prilagodit ću se i naći rješenje i za ovu situaciju. Što budete više razmišljali na ovaj način, to će vam biti sve lakše nositi se sa tim vanjskim događajima na koje ne možete utjecati i sve ćete manje osjećati brigu i tjeskobu. Jer kad počnete prihvaćati stvari onakvima kakve jesu i prestanete razmišljati o tome kako ste to mogli izbjeći ili promijeniti, vi se jednostavno oslobađate briga i onda ste fokusirani na ono što možete promijeniti. A promijeniti uvijek možete sebe, svoje misli, svoje osjećaje i svoje ponašanje. Zato je i jedan od najvećih rimskih careva, filozof i ratnik Marko Aurelije rekao: što da se ljutiš na svijet, kao da će svijet primijetiti. To što ćete se vi derati i ljutiti zato što vam je otkazan let zbog lošeg vremena neće smanjiti oluju ili ćete zbog toga poletjeti. To što ste vi razočarani zato što se ljudi ne ponašaju na način koji bi vi htjeli neće promijeniti te ljude. Isto tako, ako po cijele dane razmišljate o tome kako bi bilo da ste se rodili u nekoj drugoj zemlji, u nekom drugom vremenu, da ste veći, kraći, da imate ovaj talent, da ste učinili ovo ili ono, nećete ništa postići osim da se osjećate jadni, obeshrabreni i kao žrtva u svome životu. A to je jako loš stav za imati, jer kroz život ćete neminovno proći kroz mnoge prepreke i naići na mnoge ljude koji vam neće htjeti pomoć, koji vam se neće izići u susret, koji vas ne vole i isto tako i na mnoštvo situacija koje nećete moći upravljati ni promijeniti, koliko god vi to htjeli i trudili se. Ali to je život, prihvatite to. Ako vidite da nešto ne ide, prestanite to raditi i učinite ono što možete.
uvijek možete nešto napraviti. Jer svaki trenutak koji ste proveli ljuti, bijesni, frustrirani, tužni je trenutak koji niste iskoristili da napravite ono što možete u vašem životu. Svatko od nas može biti sretan i miran ovdje gdje jest. Ako mi ne vjerujete, napravite sami jedan eksperiment. Možete li u isto vrijeme biti ljuti i tužni i fokusirani na neki posao koji od vas zahtijeva kompletnu koncentraciju i kontrolu? Vidjet ćete da ne možete. Vaš može samo na jednu stvar u isto vrijeme misliti. Tek kad u svoju glavu ubacite i dovedete misli koje uzrokuju tjeskobu i strah, vi ćete se početi osjećati tjeskobni i preplašeni. Zato ne bi trebali stalno razmišljati o nekoj prošlosti, o ljudima i prilikama koje više ne možete promijeniti, o nečemu što se dogodilo, ili stalno lutati kroz neku budućnost, zamišljati sve moguće scenarije i sve što može poći po krivu, jer upravo je to ono što stvara i brigu i tjeskobu i strah koji vas paralizira. Umjesto toga trebali bi prihvatiti novi stav koji će vas osnažiti, a to je što god bilo, ja ću biti u redu. Trebate početi vjerovati u sebe, da što god život baci ispred vas, da ćete se vi sukobiti s time i izići kao pobjednik, da je svaki izazov koji bude ispred vas prilika da postanete bolji i jači. Jer onda ćete prestati biti taoci vlastitih strahova i tjeskoba i preuzeti kontrolu nad svojim životom. Ako vam se svidio video, pritisnite like, podijelite ga s vašim prijateljima i pretplatite se na naš kanal ako niste do sada. S druge strane, ako želite razgovarati o ovakvim ili sličnim problemima koji vas muče u životu, link putem kojeg ćete moći rezervirati termin za besplatno savjetovanje biti će dolje u opisu videa. Toliko od mene u ovom videu, do nekog sljedećeg puta, čuvajte sebe i druge. Vidimo se.